koja su najpotrebnija. Molimo za onu našu braću koja iz različitih razloga danas nisu s nama. Naricat će nad njim sva plemena zemaljska. Zajedničko blagovanje kruha u kojima će Isus ostaviti svoje tijela i vina u kojima će predati svoju krv. Okupilo je jednoga izdajicu, jedanaestoricu koji će ga napustiti, jer se uzdaju u sebe i mola od toga razumiju. Upravo iz tog uzvišenog čina proizlazi svećenički red kojemu pripadamo. Mi nismo posvećeni sami sebi, nego za Boga, za crkvu i za svijet. Taj dar svećeništva, čudo je ostvareno u nama, ali nije za nas. On je tu za crkvu, drugim riječima, da bude spašen svijet. Čak i kada posrnemo na svome svećeničkom putu. Evanđelja stavljaju pred nas snažan kontrast između Petrova pada i Isusova vjernog svjedočenja. Isus je pred moćnim židovskim sinedrijem priznao da je on Mesija i Sin Boži, a Petar je njega zatajio pred sluškinjom. Kada usporedimo Petrovu raniju ispovijest "Ti si Krist pomazani Boži", sobom "Ne znam ga, ženo", kada dopustimo da nas opačine zavodljivost i prolaznog, prosječnost i navika, iskušenje moći i društveni utjecaj. Ona je stupila, ona je sputnila i podmukla, te je teško prepoznamo jer se skriva iza dobra izgleda i religijskih motivacija. Prva faza, odbijanje pokoriti se Božjoj riječi. Samo nekoliko sati prije Isusove najave da će Sotona iskušati Petra, on ponosno tvrdi da će slijediti Isusa ako treba i u tamnicu i u smrt. O Božjoj riječi. U Svetom pismu i crkvenom nauku nalaze se taktilni dijelovi za koje svjesno ili nesvjesno smatramo da nas se ne tiču. Nama je svećenicima lako upasti u zamku oholosti. Tome pogoduju i suvremene teorije potrebi samopoštovanja, samopotvrđivanja i samoostvarenja, koje se svode na egocentrično kruženje oko samoga sebe. Međutim, Sveto pismo nas uči suprotno. Potiče nas da budemo ponizni i da druge smatramo važnijim o sebi.